Gospodine Čore, dobro na večer i hvala vam za izdvojeno vrijeme. A dobro večer vam svim našim gledateljima i hvala na pozivu. Evo, ovog tjedna održan je dakle sastanak izaslanstava HDZ-a, BiH i SDA u Sarajevu. Vi ste bili dio tog pregovaračkog tima. Koja je zapravo vaša ocjena tog sastanka? Jeste li optimistični? Pa u ovoj državi Bosni i Hercegovini, pored svih, da kažemo, situacija u kojima nekad malo izgubimo optimizam, prvenstveno moramo ga tražiti uvijek, jer bez razgovora, bez dogovora, bez optimizma nema ni budućnosti. Prema tome, bez obzira što nekad ili puno puta ne slažemo sa, ajde kažemo, s onima kojima gradimo neku vlast na bilo kojoj razini, opet smo upućeni na njih da s njima moramo dogovarati sva rješenja, sve neriješene probleme koje imamo međusobno, da kažemo, u odnosima, u funkcioniranju svih razina vlasti. Prema tome, to nameće jednu, da kažemo, smanjenu agresiju u medijima. Ona puno puta izađe u javnost, kao danas vidim izjave pojedinih zastupnika u Zaštitskom domu, da Hrvat ne smije biti direktor ravnatelj Federalne uprave policije, kako bi upravljao specijalnim jedinicama. Onda sad postavlja se obrnuto pitanje, a zašto Hrvat ne bi upravljao specijalnim jedinicama, odnosno na koji način to sad neko upravlja, onaj koji nije Hrvat, specijalnom jedinicom Federalnom UPA, što nejasno pokazuje i upućuje na jedno nepovjerenje. S druge strane, opet kaže, mi moramo tražiti način na kako ćemo dogovoriti i kako ćemo stvoriti uvjete da se u Bosni i Hercegovini dobro živi. Evo, kako je kazano, nakon tog sastanka razgovarano niz otvorenih pitanja. Tako su i formirane tri skupine. U jednoj od tih skupina ste i vi, a to je ta skupina upravo koja će rješavati sva ta pitanja otvorena kad je riječ o Federaciji BiH. To je niz pitanja. Da. Što je to, gospodine Čavara, o čemu ćete vi razgovarati? Pa prije što kažem ovo što ste izravno pitali, da kažem, znači su ova dva povjerenstva, jedno je puno lakše, to su, znači, evropske integracije, ispunjavanje uvjeta što traži Evropska unija da bi nam odobrila status kandidata. Drugo je do teško pitanje, znači pitanje izbornog zakona. Ono nema puno pitanja, međutim dva su ključna pitanja: na koji način osigurati provođenje odluke Ustavnog suda o legitimnom predstavljanju konstitutivnih naroda u Bosni i Hercegovini. I ovo treće, ovo koje sam ja voditelj izaslanstva HDZ-a BiH, s druge strane, puno je neriješenih pitanja, znači o kojima treba raspravljati. Jasno poznato je da nemamo uspostavljenu novu vlast, izvršnu vlast u Federaciji Bosne i Hercegovine, da imamo neriješeno već 5-6 godina zakon o imenovanju ravnatelja Federalne uprave policije, o čemu sam malo spomenuo. Imamo federalnu televiziju koja već 15 godina radi izvan zakona, znači nema statuta koji je dao parlament suglasnost. Evo, gospodine Čavara, kazali ste dakle da idući tjedan počinju ti pregovori. Dati su i točni rokovi, vaša skupina ima mjesec dana, za što točno? Pa mi u suštini možda tako... Ili da postavite prioritete? Vidite, naravno. Mi, evo, dinamika, znači rečeno, da napravimo rješenja ili da predložimo rješenja za sve ove probleme do kraja trećeg mjeseca. Naravno, nemoguće očekivati da problemi koji stoje 15 godina da ih riješimo za mjesec dana, to je apsurdno. Međutim, ono što je najvažnije, znači da vratimo se za pregovarački stol svi zajedno, jer ovo, da kažemo, iz rovova teškom artiljerijom riječi i optuživanja, mislim da neće doprinijeti ništa dobro. Jasno da mi moramo više razgovarati, više dogovarati, da ovih mjesec dana trebamo na stol staviti sa obje strane prijedloge, rješenja, problema za koje jedna druga strana smatra da treba rješavati. U tom slučaju, naravno, podrazumijeva da riješimo određena kadrovska pitanja u vladi federacije. S druge strane, naravno, ne možemo očekivati da samo jedna strana rješava ono što misli treba riješiti, kao što najčešće Stranka demokratske akcije predlaže. Znači, da sve ono što njih interesuje da se riješi, a što ne želi dogovarati s nama, onda kaže da mi blokiramo se. To je jedna apsurdna situacija i ona se ponavlja često. Što će biti prioritet HDZ-a BiH ovim pregovorima? Prvenstveno kad govorimo o izmjeni izbornog zakona. Da. Ostaje to legitimno predstavljanje? Pa naravno, znači to je, ono što sam rekao malo prije, prioritet je nama sve osigurati da ovaj sustav, pravni sustav funkcionira, institucije države, a naravno, ono što stalno ponavljamo, mi ne možemo na izbore 2022. godine ići, pogotovo sa ovakvim najavama da će se slučaj Komšić prenijeti na sve razine. A jasno da postoje mehanizmi i način na koji se do sad radilo da se uradi samo u intenzivnijoj mjeri i da onda se na neki način izjašnjavanjem da je neko koji nikad nije bio Hrvat, nema veze sa Hrvatstvom, da je Hrvat kako popunio pozicije hrvatskih predstavnika koji su po ustavu predviđeni institucijama Federacije Bosne i Hercegovine. Jasno je da nama prioritet provedba odluke Ustavnog suda Bosne i Hercegovine po pitanju legitimnog predstavljanja i zastupanja i da riješimo prvenstveno, znači to su dva mjesta, to je predsjedništvo Bosne i Hercegovine
i to je Dom naroda Federacije, jer je Dom naroda Federacije, odnosno Klub Hrvata, popunjava se i Dom naroda Bosne i Hercegovine. Jasna namjera svih onih koji najavljuju i koji u medijima tako agresivno nastupaju je želja da se 2022. godine po njihovom mišljenju završi pitanje Hrvatskog kolektivnog predstavljanja. Hvala vam, gospodine Čavara, za ovaj razgovor. Hvala.